Satnam, dobro vam jutro sa ovog prekrasnog otoka Iža, malo mjesto Drage. Čuju se i brodice kako idu u ribarenje, čuju se cvrčci, predivno je jutro. Danas nam je i puni mjesec, pa su i energije još jače i zato želim s vama podijeliti jednu dosta moćnu meditaciju. Kako otpustiti prošla sjećanja na razne traume ili loše događaje koje nosimo u naše podsvijesti i koje nam se stalno javljaju u svjesnom umu i ometaju nas u našem svakodnevnom životu. Znači, kako putem ove meditacije staviti u balans ta naša prošla sjećanja i da se mogu iskustva na temelju toga isprocesuirati i biti sinhronizirana, biti u balansu. Znači, naše hemisfere, našeg mozga, i lijeva i desna strana, dovest će se u balans i neće nas toliko te traume i ta prošla sjećanja ometati. Već će se iskustva koje trebamo dobiti na temelju toga što se dogodilo, puno bolje ćemo prolaziti kroz njih i doživljavati ih i nekako će se lakše u nama odvijati procesi koji se trebaju odvijati. A za to će nam jako dobro doći ona naša svemoguća kirtankrija. A meditacija se zove kroz heart kirtankrija. Znači, pokrčit ćemo laktove desni i lijevi negdje ispred prsa. Otvorit ćemo dlanove prema gore, ali opet više prema prsima i radit ćemo kirtankriju u ovoj pozi, sa ovom mudru. Znači, izgovarat ćemo mantru Satanama. Spajat ćemo kaži prst sa palcem i opet palac i srednji prst, palac i prstenjak, palac i mali prst. I ponovo Satanama, Satanama. Mantra Satanama inače označava ciklus našeg života, rođenje, život, smrt, inkarnacija i tako ponovo. I dok mantranjem prolazimo kroz ciklus našeg života, sve se nekako uravnotežuje, sve dolazi u ravnotežu i procesi koji se trebaju odvijati, lakše se odvijaju. Sklopit ćemo prvo dlanove i otpjevati našu Adi mantru. Samo se umirimo, pratimo svoje disanje. Fokus je točka između obrva i idemo na udah pjevati mantru. Udah. Om na. I možemo početi sa mudrom. Ja ću pustiti i mantru da nam daje ritam, kirtankriju. Satanama, Satanama,
Satanama, Satanama, Satanama.
duboko ćemo udahnuti, iznad kralježnice povućemo skroz udah prema gore i zadržat ćemo koliko god možete dugo. I izdah. Još ćemo dva puta udahnuti. Udah. Stisnemo, zadržimo. Izdah. I još jedno. Udah. I izdah. Meditaciju možete raditi od 11 minuta pa do 31 minutu. Ako vam se svidi, možete ju raditi onda i idućih 40 dana kako biste popravili svoj život. Hvala vam što me pratite. Sat nam.